Poštovani gledatelji, dobar vam večer. Dobrodošli u još jedno izdanje emisije Elipsa. Moja večerašnja gošća je uvijek radoviđena gošća u ovom studiju, a to je gospođa Jadranka Kosor, bivša predsjednica Vlade Republike Hrvatske. Gospođo Kosor, dobar vam večer. Dobar večer, hvala vam lijepa na pozivu. Evo idemo odmah, kad ste rekli na pozivu, da vidimo mi jel očekujete vi možda još neki poziv, primjerice od istražnog povjerenstva, saborskog istražnog povjerenstva za Agrokor. Vjerojatno, budući da je predsjednik povjerenstva, evo i danas rekao da oni namjeravaju zapravo pozvati sve dostupne predsjednike vlade. Očekujem onda u tom smislu da pače vrlo rado ću se odazvati. Nedavno sam bila krajem kolovoza pozvana recimo isto tako kao bivša premijerka na istražno povjerenstvo za Imunološki zavod. I naravno da sam se uredno odazvala. I ako će ovo povjerenstvo raditi kao to za Imunološki, onda neće biti zaista dobro. Naime, mislim da je troje ili svega četvero članova povjerenstva bilo tamo nazočno. To je zapravo bilo ponižavajuće, ali evo tako rade istražno povjerenstvo. To je jedno od načela. Dobro, toliko se pričalo o ovom istražnom povjerenstvu, toliko smo ga dugo čekali, a i oporba isto tako na kraju krajeva, da valjda će biti agilni onda u svom funkcioniranju. Nemam previše očekivanja od tog istražnog povjerenstva. Naime, treba čitati zakon o istražnom povjerenstvu. Zakon je jako stari i zaista je nevjerojatno da se nije napisao novi, jer to postoji kao ustavna kategorija. Dakle, je mogućnost da Sabor osnuje istražno povjerenstvo. Ja sam uvijek za, mislim da je to dobro. To je političko tijelo, svakako ga čine zastupnici. Ali ima jednu odredbu, mislim da članovi povjerenstva, neki jesu pročitali, a neki nisu. Dakle, govori da istražno povjerenstvo mora prekinuti rad u ovom trenutku zapravo kad počne sudski proces, odnosno taj sudbeni proces, a on zapravo počinje kad se potvrdi, odnosno kad rješenje o istrazi postane pravomoćno. Tako da je pitanje hoće li nastaviti, dobro, neće nastaviti. Zapravo još uopće ne postoje konkretne informacije što je sa istragama, protiv koga točno se vode. Pa normalno da ne postoji, to je uvijek u skladu sa zakonom. Na kraju krajeva pokušavamo saznati gdje je uopće Dorha. Gospodin Todorić, pa ministar unutarnjih poslova kaže, to jest ne kaže, nego izbjegava odgovor na to pitanje. Da. Ja mislim da bi bilo dobro da gospodin Todorić zapravo kaže gdje je, budući da se počeo oglašavati. Mislim da bi čak isto tako u njegovom interesu bilo da i tu situaciju oko svog boravka, oko toga kako gleda na budućnost i u skladu sa naravno nužnim istragama koje mora provoditi i koje već provodi, odnosno predistražnih radnji koje provodi Državno odvjetništvo. Čuli smo preko bloga da je jasno rekao gospodin Todorić da će se vrlo rado odazvati na sjednici istražnog povjerenstva. Dakle, međutim, ono što smo danas već čuli, dakle, jučer je vladala u Saboru apsolutna idila, suglasje, partnerstvo i neviđena politička ljubav između SDP-a i HDZ-a. Međutim, ishlapilo je do jutros i već su počela međusobna optuživanja o tome tko je što rekao u javnosti. A već je bilo i jučer izjava i članova povjerenstva kako vide. Dakle, očigledno je da rad istražnog povjerenstva HDZ i SDP vide potpuno različito. Vjerojatno će to biti tako i kad budu morali dogovarati i teme, ali i odakle će se početi, tko će prvi svjedočiti i tako dalje. Orsat Miljenić je kao predsjednik danas rekao da on misli da bi trebao doći prvi Todorić. Tako da mislim da se to neće dogoditi, tako da će biti jako zanimljivo, ali ja mislim jedno kratko vrijeme kako su počeli. Evo, time ću završiti. Ja mislim da će to biti isključivo javna pozornica za međusobno nadigravanje između dvije najveće političke stranke. Zašto tu nisu i predstavnici i svih drugih klubova u Hrvatskom saboru? Mislim da bi to bilo dobro.
jer povjerenstvo može imati, koliko se ja sjećam, zakona do 15 članova. Dakle, mislim da su tu mogli omogućiti jedno široko sudjelovanje. Ono što je... Su kalkulirali izborom ustavnih sudaca, pa onda su ih... Tada, to je bilo u paketu i ja mislim da zato nekako potpuno krivo SDP govori, odnosno SDP-ovci govore da su u ovoj bitci pobjedili. Naravno da nisu. samo što oni to teško vide. Ja? Gospođa Kosor, dugi niz godina ste bili u samom vrhu državne politike. Bili ste i predsjednica Vlade Republike Hrvatske. Je li politika izlazila u susret Agrokoru i Ivici Todoriću? Ja mogu govoriti samo o svojim iskustvima, o tuđim iskustvima. Naravno. Ne mogu, ja sam to već i nekoliko puta i neki vaši kolege su mi pitali. Dakle, oko mog odnosa kao predsjednice Vlade sa gospodinom Todorićem. Ivica Todorić nikada od mene kao predsjednice Vlade niti je išta tražio, niti je išta sugerirao, niti je nametao neke svoje ideje. S njim sam se sastala nekoliko puta, naravno, jer sam smatrala da se predsjednik Vlade mora sastajati sa onima koji zapošljavaju, najvećim gospodarstvenicima, ali osobito onima koji zapošljavaju tako veliki broj ljudi. Pogotovo ja sam došla na čelo vlade u strašnoj, prestrašnoj krizi. Znači, ono je najgore nam je pao 9%, nikad nije bilo gore. Da. I vjerujem, nadam se da nikad neće biti gore. Dakle, za mene je svatko, i to sam ja nebrojeno puta ponovila, svatko tko je otvorio jedno radno mjesto u državi bio vrijedan mog poklona kao predsjednice vlade. Obilazala sam na pozive mnogih gospodarstvenika i njihove pogone, proizvodnje i tako dalje. Dakle, u tom smislu i naravno u tom teškom trenutku za državu, Ivica Todorić je, kao što se vjerojatno sjećate, odlučio preuzeti brigu o Vupiku, dakle u Vukovarsko-srijemskoj županiji, dakle nečem što je bilo osobito važno za taj kraj. I ja sam to smatrala kao dobrim potezom koji naravno može olakšati život jednog dijela ljudi tamo. To je bilo sve. Dakle, ukratko, niti je što od mene tražio, niti sam što ja od njega tražila. Pretpostavljam da su bile neke dubioze njegove prema, na primjer, državnom proračunu, da bi to oni koji su bili za to izravno zaduženi, a to su ministri financija, da bi to o tome obavijestili. I ono što je isto tako važno, nikoga svog nije tražio da zaposlim ili da ga dovedem u vladu, ali isto tako... A recimo Đuro Popijač? Nitko moj ne. Đuro On je Popijač došao je bio... iz HUP-a, a iz nekako HUP-a. Je to uvriježeno mišljenje da je Ivica Todorić zapravo prvi čovjek u sjeni HUP-a. Ne, to nije bilo... Ja nisam za to čula da je to uvriježeno mišljenje, da pače. Dakle, on je... Morate znati da u trenutku kad sam ja počela tražiti novog ministra gospodarstva, je bilo isto tako teško vrijeme nakon odlaska potpredsjednika i ministra Polančica. I to je bilo tako teško vrijeme za gospodarstvo da ono što isto tako moram reći, možda čak evo prvi puta danas kod vas, da sam je razgovarala sa jako puno ljudi, ali se nitko nije htio manje više prihvatiti te dužnosti ministra gospodarstva u teškom trenutku nevjerojatne krize koja se u tom trenutku činilo se može i dalje produbljivati. Dakle, bilo je iznimno teško naći bilo koga tko će sjesti na taj vrući stolac. I ja sam naravno poznavala gospodina Popijača kao člana HUP-a i nekoga s kim sam ja korektno surađivala i moram reći da sam mu bila zahvalna kad je on napokon pristao. Ali ponavljam, niti je moj. Sad kad vidite tko se sve zapošljavao u Agrokoru, tko je sve tamo zapošljavao svoje članove obitelji i tko je sve od Agrokora živio zahvaljujući Ivici Todoriću, ja mogu reći da evo nitko moj iz moje obitelji, nitko od mojih prijatelja nije nikada neko utočište tražio u Agrokoru. Tako da vrlo rado ću doći evo sve, o čemu mogu govoriti na istražnom povjerenstvu, manje više o ovome o čemu sam vama sad rekla večeras. A kako je, mislim, dovodi se u pitanje evo posljednjih dana, pogotovo dolazak Martine Dalić u vladu isto tako.
Je li točno stvarno da su bili sporni neki krediti koje je ona osobno odobrila to ja kao znam. Članica uprave? To ne znam, to zna gospodin je to Todorić. Sve, da je sve to bilo zapravo povezano s Todorićem, ali to tek sad izlazi van na vidjelo. Da. Je li to sad nešto što izlazi zato što je aktualna tema? Jeste vi znali za takvu situaciju? U kom smislu? Pa dakle, ja sam znala da je ona došla iz banke. To znam. To sam znala. Ali je li bilo ikakvih repova iza nje? Mislim da je bilo bilo kakvih poslovnika. Mislite kad je došla u vladu za ministricu financija? Ne. Ona je pristala doći u vladu jer sam ja radila rekonstrukciju vlade. To je bilo 2010. Ja sam gospođu Dalić poznavala i iz nekih prijašnjih vremena. Dapače, jer ona bila državna tajnica. Poznavala sam je dakle, kao osobu koja je spremna raditi, osobu koja ima neki svoj stav i osobu za koju sam ja osobno smatrala kao predsjednica vlade da zna što su državne financije. A to je također bilo u tom smislu jedno izrazito teško vrijeme jer je trebalo štedjeti i jer je trebalo evo, donijeti proračun na kraju za 2011. koja je bila izborna godina bez povećanja rashoda. Mi smo za rashode zamrznuli, uložili još nove 4 milijarde kuna izdataka. Dakle, ona je došla spremna raditi taj posao ministrice, radila ga nešto manje više, odnosno više od godine dana. A to kakve su bile njene relacije prema Agrokoru, eventualno u vrijeme dok je bila na čelu jedne banke, to zaista ne znam, niti je to bio moj posao, niti me to zapravo zanimalo, ali nikakvih informacija. Sad kad ste pričali kako je bilo i vaše osobno mišljenje o Martini Dalić, vezano naravno za upravljanje državnim financijama, je li dalje stojite kod tog mišljenja? Ja i dalje govorim, dakle, ono što je bilo moje iskustvo iz tih vremena. Dakle, mi smo dobro surađivala i ona je bila, po mom mišljenju, dobra ministrica financija. I mislim da je za to specijalizirana i mislim da je za to obrazovna i mislim da je to, za to sposobna. I tu bih stala, jer sada taj posao ne radi u ovoj vladi Andreja Plenkovića, nego radi nešto potpuno drugo. Dakle, biti ministar financija i ministar gospodarstva nisu ni približno slični poslovi. Jel mislite da obračuni ovi putem medija, baš konkretno, recimo, Zdravko Marić se baš ne upliče i ne upušta u takve direktne medijske obračune sa Todorićem, ali Martina Dalić se ne libi upravo putem medija optuživati, rješavati, tražiti provjeru mailova i tako dalje. Evo, možete i to isto prokomentirati. Je li to uobičajeni slučaj? Ne, nije uobičajeno. Da, pa gospođa Dalić je takva osoba. Ja ne bih sada da se ovo pretvori u neku psihoanalizu. Nego jel bi vi kao predsjednica vlade uopće dozvolili da u takvoj situaciji jedan ministar se putem medija obračunava sa osobom koja je pod istragom vrlo vjerojatno? To je njen odabir. Ono što je činjenica što bih ja, kad bi me pitala, ja bih svakako savjetovala da nije dobro učestalo izlaziti pred novinare i odbijati pred novinarima reći, na primjer, tko je pisao Lex Agrokor. Dakle, to svaki put kad kaže da neće to reći, neću vam to otkriti, neću vam to reći, to jednostavno nije dobro za nju, ali nije dobro ni za vladu. Zato što javnost prema našim zakonima o pristupu informacijama i tako dalje ima pravo znati i to ni na koji način ne spada pod informacije koje bi bile zaštićene, ni na koji način. Dakle, a svaki put, dakle, to je jedna jednostavna činjenica. Jel vi koja... znate tko je pisao? Ne, nemam pojma tko je pisao, ali mislim da učestalo ponavljam, izlazeći pred novinare i ponavljajući, neću vam baš to reći, ne želim, to ima loše konotacije i to može izazvati, zapravo, to uvijek valja iznova tu grudu snijega koja se može pretvoriti i one sumnje zašto? U lavinu, da, jer se onda odmah postavlja pitanje zašto. To, dakle, netko je zakon pisao, a ako se pisao samo u ministarstvu, onda je to još jednostavnije reći. Pisale su Mara, Anka i Pero i to su službenici ili državni tajnici i tako dalje. Ali, a konzultirali smo se još sa ustavno-pravnim stručnjacima. Ja mislim da je problem u tome što i mnogi ustavno-pravni stručnjaci, ali i mnogi stručnjaci koji se bave tim segmentom prava
koje zapravo, pod koje bi se zapravo trebalo staviti problem Agrokora, svakako i stečajni i tako dalje, nisu konzultirani. Recimo, za mene je tu nedvojbena stručnjakinja koja ja zaista vjerujem i mislim da bi svi političari se trebali uvijek konzultirati sa takvom vrstom stručnjaka, gospođa profesorica Garašić sa Pravnog fakulteta u Zagrebu. Međutim, to su bili mnogi drugi pravni stručnjaci, recimo ustavno-pravna stručnjakinja Sanja Barić iz Rijeke, koja je odmah na prvu oko Lex Agrokora rekla da će doslovce taj zakon izazvati kaos. Jel? Ja mislim da se i Ministarstvo gospodarstva, ali i vlada u cjelini moralo nužno, bez obzira tko je pisao zakon, ali prije njegovog izlaska svjetla dana, savjetovati i reći dajte recite vi što mislite o tome. Jer ako slušate profesoricu Garašić, ona kaže uvijek u svim istupima, ona nabraja od članka do članka probleme koje vrlo može da generirati. I to konkretno tako da i apsolutni laici mogu razumjeti. Ali ona također upozorava još na nešto, da se i taj problem, veliki problem Agrokora, zapravo mogao staviti pod kapu eventualno izmijenjenog stečajnog zakona upravo za specifičnu tu veliku kompaniju. A tu postoji i nekoliko ustavnih odredbi. Jedna od njih je ona koja govori da vlada mora osigurati apsolutno jednake uvjete svim gospodarstvenicima, svim subjektima. Prema tome, to je samo po sebi razumljivo. Sad, zakon je upućen na ocjenu ustavnosti. Tamo stoji već neko vrijeme. Izabrani su, evo sad, i novi suci, kompletiran je Ustavni sud, tako da ja mislim da nema nikakve zapreke da Ustavni sud vrlo brzo donese pravorijek u tom smislu. Što se tiče Agrokora, samo bi još dva pitanja postavila. Prvo je, je li se iznenadilo zapravo sve ovo što se krenulo događati na proljeće s Agrokorom? Mislim, kao predsjednica vlade ste sigurno donekle imali uvid u funkcioniranje Agrokora, ne što se tiče njihovih poslovnih knjiga, niti ništa, nego razina na kojoj funkcioniraju, pogotovo uzevši u obzir na ogromne poticaje koje su dobivali od strane države dugi niz godina, ne samo dok ste vi bili predsjednica vlade, i što se nastavilo i dalje. Naravno. A to je sve bilo prema, dakle, moje informacije su govorile u skladu sa zakonom, pa onda i tako zakon. Je. Tako je. Ali je li vas iznadilo količina zapravo nereda je koja se pronašla i koja je izišla iz Agrokora? Da, ja mislim da nema nikoga koga nije iznadio. Ja se specifično sa Agrokorom nisam... Pa evo, čak i Zdravka Marića iznenadilo koji je mjesec dana prije govorio da je sve. Da, on je posebno, dakle, on je zaista u jednoj jako, jako nezavidnoj situaciji i kao što vidite, on izbjegava govoriti o tome u medijima. Gospođa Dalić govori. Ni jedna ni druga taktika nije do kraja, kako bih rekla, spasonosna. Meni je to žao gledati zato što, evo, i gospodina Marića poznajem iz vremena dok sam, on je bio državni tajnik, dakle bio je također da, u sustavu. Šukeru, da, tako, i pretpostavljam da je svoj posao apsolutno radio na najbolji način. Međutim, sad ono što mislim da možda i on nije do kraja shvatio, on je sada u raljama onoga što se zove visoka politika i apsolutna odgovornost za državu. I to je nešto drugo. Dakle, kad si neki, bez da itko to shvati krivo, kad si drugi, treći ešalon u tom smislu državni tajnik, pomoćnik, onda uvijek ima netko tko zapravo je odgovoran. To je ministar i u konačnici predsjednik ili predsjednica vlade. Ali kad si ti ministar, pogotovo u tako najvažnijem zapravo području, ministar financija je praktički druga najvažnija osoba, po mom mišljenju, u svakoj vladi. Jel? I mora biti i desna i lijeva ruka premijeru, jer nijedan premijer do sada nije bio toliko stručan u financijskom smislu da bi mogao sam ocijeniti je li nešto ide u pravom ili u krivom smislu. A onda mora imati pouzdanje zapravo upravo u ministra financija. I dakle, vraćam se na ovo što ste me pitali, jesam li ja. Dakle, ja nisam, i u moje vrijeme dok sam ja bila predsjednica vlade se uvijek govorilo i javno i u kuloarima ono, ne daj Bože da Agrokor
za kašlje, ono, razbolit će se cijela Hrvatska, jel? A i onako smo bili dovoljno bolesni. Da, naravno. Ali u to vrijeme gospodarske krize Agrokor se činio kao svjetlo u tmini. Dakle, Agrokor je prema van apsolutno dobro poslovao, sve sastavnice Agrokora, to je izgledalo vrlo stabilno i ponavljam, i ulazak Agrokora, odnosno Ivice Todorića i u neke druge tvrtke za nas se činilo kao spasonosno rješenje. Dakle, ja nikakvih naznaka o bilo kakvom potresu nevidljivom nisam imala i ja mislim da je to ipak počelo sve kasnije. I ono što se i meni činilo, dakle, kao apsolutnom laiku i nekome koji zapravo nije imao puno informacija iznutra, onog trenutka kad je gospodin Todorić zagrezao onu ogromnu jabuku koja se zvala Mercator. Meni se činilo da je to ipak malo preveliki zalogaj, ali tada su sva uvjeravanja bila sa svih strana, kao što znate, da je sve u redu. A sad na kraju, evo, imamo i ministra u aktualnoj vladi koji nas je uvjeravao da je sve u najboljem redu još krajem prošle godine. I dolazimo do onog drugog zadnjeg pitanja vezano za Agrokor. Što mislite po vama kakav će biti ishod ove situacije, ali mislim na političke konsekvence? Ne mislim sad na istrage, na sudske procese i tako dalje, na sudske odluke, već isključivo na one političke. Mislite li da će ih biti uopće? Pa njih već ima sada. Dakle, jedan dio javnosti smatra da Lex Agrokor nije trebao biti donesen. Imamo jednu nevjerojatnu političku situaciju da je, na primjer, sadašnja vlada, odnosno sadašnja vlast, bolje rečeno, dakle, saborska većina, sastavljena od onih koji su glasali za Lex Agrokor i onih koji su bili apsolutno protiv Lex Agrokora, dakle, tu mislim na HNS. A oni koji su glasali za Lex Agrokor, tu mislim na Most, su sada najgorljivija oporba. I oni su zapravo sad ovako usput, zapravo je Most u ovom trenutku jedina neka artikulirana oporba, jer mislim da to SDP nije, oni vrludaju od nemila do nedraga. Ali mislim da će biti i mislim da ih ima. Ministar financija je prošao već jednu tešku baražnu vatru oko Saboru. Dobro, da, baš to. Mislite da će biti konkretnih nekih, neću se sad izraziti, padanja glava, kako što to obično biva, ali mislite li da će ministar financija uspjeti ovo ipak preživjeti u fotelji? Pa to će sve ovisiti o Andreju Plenkoviću. Ako Andrej Plenković procjeni u nekom trenutku da mu je to ipak preveliki teret, onda će to biti riješeno po kratkom postupku. Je li Andrej Plenković državnik? Obraćanjem tajnici vlade. Je li po vama Andrej Plenković državnik? Pa gledajte, on u svakom slučaju do sada je pokazao da oko mnogih stvari nema jasan i precizan stav, pa onda u tom smislu ni vlada nema jasnu i preciznu politiku u mnogim segmentima života, ali u mnogim odlukama vlade koje su najavljene nisu provedene. Dakle, tu mislim od ploče u Jasenovcu koja je nakon dugih mjeseci navlačenja osnivanja povjerenstva i tako dalje, samo premještena par kilometara dalje, ali sa istim za dom spremni. Dakle, a dobro, imamo tu puno primjera. Ali imamo porez na nekretnine, znači, imamo obiteljski zakon, imamo puno toga. Reteriranja u trenutku, ali samo onda u trenutku kad on procijeni da je javnost zbog neke najave ili zbog neke odluke na poseban način uznemirana. Tako je bilo i ovo sa nesretnim obiteljskim zakonom. Da, dovodi se onda u pitanje stvarno kontrola koju predsjednik vlade ima nad svojim ministrima, koju mora imati na kraju krajeva. Ne samo to. Da, naravno, mislim, ja sam uvijek govorila da predsjednik vlade mora neprekidno kontrolirati sve procese. I to ne u onom negativnom smislu, nego zaista da mora biti informiran. I meni je nevjerojatno da je, recimo, obiteljski zakon sa tom zastrašujućom definicijom obitelji pušten u javnu raspravu, da predsjednik vlade o tome nije imao pojma. Naravno da je... Dobro, možemo li biti sigurni da nije imao pojma? Pa ja ne vjerujem, zato što ne mislim, što mislim da se ministrica ne bi usudila jednostavno pustiti takav zakon. Ali dobro, ostanimo na tome kako je on rekao da nije znao i tako dalje. To što isto
onda pitanje kako se to može dogoditi. Međutim, bilo je tako i sa nekim drugim zakonima. Evo, zakon o pravima hrvatskih branitelja koji je već prošao čitanje u Hrvatskom saboru. Ja sam neki dan vidjela u novinama, jer se tu, među ostalim, kroz zakon nameću i nove obaveze za jedinice lokalne uprave, samouprave, da je on sada tražio, dakle predsjednik vlade, da je tražio da se to nekako smanji, da se to nekako drugačije regulira. Ali čekajte, mislim, zakon je prošao vladu i već je prošao u saboru. A to je neki trend trenutno. Evo, tako i Siniša Hajdaš-Dončić kaže da čeka, tijekom ljeta je rekao, da čeka jesen da vidi porez na nekretnine kako će izgledati. Da. Mislim, nakon što je uredno prošlo i saborsko čitanje i sve, nakon što je izglasano, izglasano reformi je, da, izglasano, i svega. Da. Znači, izglasano, sve je to prošlo, a tako da nema to neke velike razlike očito između vlasti i oprave u ovom trenutku. Da, naravno. Poprilično smo deficita. Ne, oporba je, rekla sam već, oporba zaista nije nikad bila slabija u Hrvatskoj nego što je to danas. Oporba uvijek mora biti snažna i nastojati biti jaka i nastojati, ne zato što bi se oporba trebala pripremati za grčevito i za otimanje vlasti, dolazak na vlast, zato što oporba, kad je kompetentna, kad je artikulirana i kad je respektabilna, onda onoga koja je na vlasti tjera nužno da radi bolje, da bolje kontrolira procese, da promišlja, da okuplja veći broj ljudi oko sebe. To oporba radi. A kad oporbe nema, ni kad se oporba ovako klati i lamata kao što se... Među sobom zapravo. I međusobno, da, naravno, gdje ne znam. Dobro, vi ste imali Zorana Milanovića preko puta, vi najbolje znate, vi iz iskustva. Pa zato vam kažem, dakle, ja mislim da je velika sreća ove vlade što ima ovu razbijenu vojsku koja bi se trebala zvati oporba. Ja sam imala Zorana Milanovića u najboljem izdanju i naponu snage, dakle, koji me svaki dan vrijeđao. Svaki dan bi izgovorio nešto što je bilo zastrašujuće, ali s druge strane, oni su stalno išli s nekim inicijativama, oni su stalno na neki način pokušavali udarati tempo i tamo gdje je to bilo loše za državu, recimo oko izmjena Ustava. Mi smo 2010. morali i zbog nekih zahtjeva iz Europske komisije mijenjati Ustav, a ti su zahtjevi bili za dodatnim osnaživanjem neovisnosti Državnog odvjetništva, Hrvatske narodne banke i Državno odvjetničkog vijeća, Sudbenog vijeća. Znači, to je bio zahtjev ojačati, morate kroz Ustav. I sjećate se da njemu nije padalo na pamet dugo vremena da bi došao na sastanak. On je znao reći u javnosti ko je ona, da ona mene zove na kavu. Ja sam pritom opet umilno poručivala preko medija i ja ga opet zovem na kavu i tako dalje. Dakle, s jedne strane... Dobro, smo vidjeli da to nema nikakve veze s vama, da je on jednostavno takav. Ne, je takav, ali je on išao i na osobno... Pa, zato vam kažem, dakle, to je bila jedna oštra opozicija koja, ne znam, sjećam se kad sam došla predlagati neki važan projekt u saboru i ja sad to govorim za govornicom i kažem u jednom trenutku kao predsjednica vlade, a gospođa Opačić iz prvog reda dobacuje, nisi ti moja predsjednica vlade. Dakle, oni su bili vrlo, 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 vrlo agresivni. To su bila vremena koje... I zato kažem, to te onda uvijek na vlasti tjera da kažeš, nećete, sad ćemo mi još napraviti ovo i ovo. I sjećate se, početkom 2011. Zoran Milanović i predsjednik Josipović tada traže izbor i odmah nećemo završiti pregovore. I ja kažem, sad ćemo za inat završiti pregovore i nema raspisivanja izbora do tada. Dakle, mi smo onda ipak završili pregovore i onda smo tek išli na izbore. A sada tu ima nekoliko ljudi u opoziciji koji stalno nešto govore, ali to je neka vrsta kakofonije i neke strategije i u tom smislu zapravo nema. A kod vlade ja još uvijek ne vidim neki taj plan i program koji bi se, evo, realizirali... Kontinuirano provodio. Da, i rekli, gle, došla je prva godina mandata i završila, mi smo napravili to i to. Ili samo to. Ali to je odrađeno.
Evo, mi smo prvi dio emisije odradili, idemo sad kratko na pauzu pa se vraćamo u studio. Poštovani gledatelji, ostanite s nama. Poštovani gledatelji, evo nas nazad u studiju. Za sve vas koji ste tek okrenuli na mrežu TV, moja večerašnja gošća je gospođa Jadranka Kosor, bivša predsjednica Vlade Republike Hrvatske. Gospođo Kosor, evo, pretresli smo nekako temu Agrokora, ali i stanje na vlasti u oporbi. Nismo baš zadovoljni ni jednim ni drugim, no spomenuli smo u jednom trenutku kako je sve išlo u paketu Istražno povjerenstvo za Agrokor i Ustavni sud. Kako općenito gledate na to trgovanje i izglasavanje ustavnih sudaca? Pa dobro, prije svega treba naravno spomenuti da Ustav Republike Hrvatske određuje da se ustavni suci biraju dvotrećinskom većinom. Dakle, pa je, to je normalno, ali sad je baš došlo na jednu razinu gdje to stvarno izgleda kao ona najobičnija kvartovska trgovina. Pričamo o ustavnim sucima. Pa da, zato što ja mislim to tako izgleda, zato što u javnosti oni koji su predlagali, ili ako hoćete prizemnim rječnikom rečeno, koji su gurali svoje, zapravo se nisu ni potrudili da javnosti artikuliraju neke važne kriterije za izbor ustavnih sudaca i da na tome inzistiraju. Kako je potrebna dvotrećinska većina? Naravno da se da ni HDZ na vlasti ne može bez SDP-a, ni SDP na vlasti ne može bez HDZ-a, zato što su to dvije najveće stranke. Ali ja vas podsjećam i na izbore ustavnih sudaca prošle godine, 2016. i 2015. na činjenicu da je, i to smatram sramotnim, da je, dakle, da oba puta se među ostalim natjecala i uvažena ustavno-pravna stručnjakinja Sanja Barić. Dajo je 2015. ili 16. sa više nisam sigurna, nedostajala uglavnom dva glasa do 101, dobila je 99. Znači, netko je prevario u tom dogovoru. Podsjećam da je to bilo tajno glasovanje i da je, evo, jedna od najboljih kandidatkinja ikada za Ustavni sud tako propala zahvaljujući politici. Prošle godine u Ustavni sud političari, dakle i jedne i druge stranke. Da, zapravo nikad se nije dogodio takav sastav, dakle, Ustavnog suda. Da mi i imamo... jučer kad je gospodin Bauk rekao da će ovo biti najbolji sastav Ustavnog suda u proteklih 25 godina, zaista moram reći u najmanju ruku da se ne slažem. Ali stvarno se nikad nije dogodilo da mi imamo ustavne suce koji završavaju s aktivnom politikom. Tako je, i onda se tamo kad prelaze udomljuju u na 8 godina. Da, tako je. I sad imamo, znači, i prošle godine u tom izboru prošli su, dakle, ljudi za koje je nedvojbeno bilo potvrđeno da su, na primjer, prepisivali neke znanstvene radove, ljudi koji su se lažno predstavljali. I to priznali. Da, poslije se vidjelo i da i ljudi koji, recimo, bježe sa nekih mjesta prometnih nevažnih nezgoda, ali to je, i tako dalje. Dakle, bilo je to, zaista, to je bio politički dogovor koji se, evo, nastavio i sada. I ja, meni je tu bilo, dakle, u međuvremenu se i u HDZ-u i u SDP-u su se promijenili čelni ljudi, predsjednici, ali je pristup ostao isti. Jer, recimo, gospodin Bernardić, prošle godine to bio Milanović, sad je Bernardić, on je početkom, mislim da je to bilo 5. srpnja 2017. ove godine, prije 3 mjeseca, rekao je, naš kandidat neće biti Mato Arlović, nego će naš kandidat biti gospodin Selanec, a mi nećemo glasati za one suce Ustavnog suda koji su eventualno u reizboru, koji su sudjelovali u rušenju presude u slučaju ratnog profiterstva i pretvorbenog kriminala u Domovinskom ratu, što je uneseno u tim izmjenama Ustava 2010. godine, dakle, to nezastarijevanje, a zna se da je Ustavni sud ukinuo tu jednu presudu pravomoćnu, upravo zapravo derogirajući ustavne odredbe o nezastarijevanju. I Bernardić je to rekao kao platformu SDP-a i naravno da su oni jučer glasali mimo tog njegovog proklamiranog načela, a on to više nije spominjao, niti ga itko od novinara ikada više isto. Niti je itko drugi spominjao. Ne, nitko ga nije ništa pitao.
Dakle, to smatram nevjera... Dobro, ali svi se zato hvale da imamo jednog od najmlađih ustavnih sudaca u ovom. Pa dobro, ali to je jedan ustavni sudac. Pa, dakle, ja mislim... To je jedino pozitivno očito što su našli pa da, u cijelom izboru. Pa da, očekivati od jednog čovjeka, dakle, zna se kako ustavni sud radi. On jedino što on može eventualno tu i tamo kod odlučivanja napraviti, a to je napisati izdvojeno mišljenje. Ali, dobro, znači u svakom slučaju ne slažete se, to je sve. Ne, ja se ne da slažem je ovo sa, jedan od najboljih sastava. Ja se ne slažem evo iz ovih razloga, zato što smatram, zato što sam pratila, 2015. sam još bila u Saboru i pratila sam kandidiranje i kandidate i smatram da je, evo, da je velika šteta za Hrvatsku, ne za Ustavni sud, nego za Hrvatsku, što Sanja Barić, ona se naravno ove godine više nije javila, jer je shvatila da kao stručnjakinja koja ne pripada ni lijevoj, ni desnoj, ni gornjoj, ni donjoj opciji, i njena opcija je isključivo njeno znanje. I činjenica da bez straha i da bez krzmanja iznosi jasno svoje mišljenje, odmah na prvu o nekom pitanju, da je jasno diskvalificira. I ja kako kažu, to... najgore u Hrvatskoj definirati se na neki način kao neovisni stručnjak. Kaže, takvi najgore problem. Da, ali ona je zaista stručnjakinja i mislim da bi bila pravo osvježenje i prava blagodat, zato što na Ustavnom sudu završavaju vrlo komplicirani predmeti i ne imati nekoga za koga ste sigurni da ga nitko ni iz jedne stranke neće nazvati i reći da je to malo povedi računa. A s druge strane, mislim, neke stvari, kao što znate, leže toliko godina, evo, prošle godine je konačno riješen zakon o pobačaju nakon 20 godina. Pa to što je, smo stvarno čekali. To je zbilja zastrašujuće. Tako da, ali idila je trajala, evo, samo kad su izabrali svoje suce. S druge strane, smatram isto tako da bilo kakve, nakon što su izabrali ustavne suce, bilo kakve izjave o tome političara aktivnih, što će ti ustavni suci raditi u Ustavnom sudu, je potpuno neprimjereno. I opet se može shvatiti kao pritisak, ja? Na Ustavni sud koji se u međuvremenu nekako nametnuo kao neka nova vrsta vlasti u Hrvatskoj. Dakle, ukidaju se pravomoćne presude. Time se dovodi u pitanje što su svi i državno odvjetništvo i USKOK i državno odvjetništvo sve one i županijski toga, sudovi da. I Vrhovni sud. Ako su svi radili pogrešno, pa ti onda Ustavni sud ukine neku presudu i vrati na ponovno osuđenje, onda mi imamo zaista velike probleme. Velik problem. Da. Idemo mi malo do Pantovčaka. Pantovčak će uskoro u Rusiju. Radio sam s vama ovdje. Pantovčak će uskoro u Rusiju. Međutim, vi ste hrvatska državnica koja ima najviše iskustva sa predsjednikom Putinom. Kakva su vaša iskustva, politička naravno? Jako dobra. Jako dobra. Dakle, je li on ta velika baba roga? Kako gledajte, svi... Da, bilo bi jako pretenciozno da ja o gospodinu Putinu govorim na taj način. Ono što je činjenica da sam ja nakon dugo vremena bila zapravo prva predsjednica vlade, dakle prva visoko pozicionirana dužnosnica Republike Hrvatske, koja se srela, ali ne samo, ja sam se u 2,5 godine svog mandata srela 3 puta sa Vladimirom Putinom. Dakle, prvi puta 1. rujna 2009. u Gdańsku na obilježavanju obljetnice početka Drugog svjetskog rata. Tamo smo se našli poslije tog događaja, dugo razgovarali. I onda sam bila pozvana u Moskvu, pa sam bila opet otišla u Moskvu otvarati predstavništvo Hrvatske gospodarske komore i onda me je Putin opet primio. Dakle, moja iskustva su odlična. S njim je vrlo jednostavno i vrlo lako razgovarati. Ja sam bila, to je naravno bilo prije sankcija i prije ulaska Hrvatske. Da, tamo sam htjela reći, to je do duše razdoblje prije. Sankcija, da. Ja sam bila vrlo zainteresirana za gospodarsku, za otvaranje tih novih puteva gospodarske suradnje. I on je vrlo bio zainteresiran i spreman. Zato što, mislim, mi možemo tamo izvoziti sve praktički, jel, što bismo mogli proizvesti. I mi smo počeli ozbiljne razgovore i o mogućem uključivanju Hrvatske u taj južni tok i tako dalje, što je važno zbog energetske neovisnosti. Je li u onom trenutku postao problem zgrade ruskog veleposlanstva u Hrvatskoj? I nakon toga kad sam ja otišla s premijerskog mjesta, to je sve ponovo počelo ići nizlaznom putanjom.
Dakle, vlada koja je došla nije nastavila, apsolutno nije nastavila tim tragom, niti raditi na ovim problema, i mislim da se onda dogodilo nešto što je jednostavno nedopustivo, a to je da smo ostali da je skoro 2 godine bez ambasadora, bez veleposlanika u Moskvi, što smatram da je apsolutno nedopustivo, i to je naravno jako, jako onda kriva poruka. Veleposlanik je otišao, kak se veli, digao sidro, ali je otišao zbog privatnih razloga, ali je ponovo sada imenovan na jednu jako reprezentativnu poziciju. No, sve to naravno nije ostavilo neke vrste dobrih signala ili poruka. Dobra, ali je li moguće da mi u 2017. godini, kada govorimo o vrlo važnim vanjsko-političkim odnosima između Hrvatske i Rusije, svodimo sve na problem zgrade za rusko veleposlanstvo u Hrvatskoj? Mislim, pa nije samo to, gledajte, mi sad imamo veliki problem. Ne, ali mislim, kad gledate, o tome se najviše piše da nismo to sposobni u nekom trenutku riješiti u realnom periodu, u realnom vremenu, i da se možemo baviti konkretnim. Ja to isto ne razumijem. Međutim, mi imamo naravno tu još velikih problema. Dakle, jedan je oko, vraćamo se na početak našeg razgovora, Agrokoru i Sberbanci. To će sigurno predsjednik Putin staviti odmah na stol. A s druge strane je neodobravanje Rusije ovim vanjsko-političkim izletima vladinim vezanim za Ukrajinu. Tako da mislim da će ti razgovori biti zaista vrlo zanimljivi. Dobro, mislite da se Slovenija recimo tu u tim odnosima s Rusijom puno bolje postavila? Oni jesu, gledajte, oni unatoč sankcijama, oni se tu ponašaju kao suverena država. Nekako su to iskomunicirali s Rusijom kao da, oni veliki su nas na to prisilili, ali znate, mi stvarno nismo baš željeli to, ali nismo imali izbora. Puno možda više diplomacije je tu bilo uključeno u odnose i naravno prema velikim šefovima unutar Europske unije, ali i prema Rusiji naspram Hrvatske. Pa ja uvijek govorim da svi oni koji žele preuzimati odgovornost za državu moraju biti hrabri ljudi. Dakle, moraju preuzimati odgovornost i moraju znati što hoće. Kad vi znate što hoćete i što vam je krajnji cilj, onda to relativno lako usklađujete. Ovdje mi se čini da imamo dosta problema. Dosta smo govorili o unutarnjoj politici. Dakle, jako bi teško bilo zapravo definirati što je to u ovom trenutku hrvatska vanjska politika, dogovorena, koordinirana, usklađena. Da, jel se slažete da teško je trenutno definirati tko uopće trenutno definira tu vanjsku politiku? Zna se tko je usklađuje prema Ustavu, ali to čini mi se da vrlo često ne vidimo, i u stvarnosti ima nekih izleta koji su meni potpuno nerazumljivi, recimo u slučaju nedavnog posjeta također gospođe Grabar-Kitarović Mađarskoj, gdje je ona doslovce nakon razgovora sa Orbanom, koji je, zna se, veliki Hernadijev prijatelj, a Hernadi je optužen u Hrvatskoj i njega se traži jer je optužen za davanje mita. Ona izlazi pred medije i zapravo prenosi stajališta Mađarske, koja nas u sve to još i blokira od ulaska u jednu važnu instituciju. Dakle, to je... Ali možemo se usporediti s gorima, barem nije pjevala mađarskom predsjedniku. Na dobro, to je nešto što je apsolutno izvan kategorije, ako mislite na Dačića. On, naravno. Da li on pjeva svima? Ali to što kažete, on pjeva svima. On je izvan svih kategorija. Ali tu dolazimo do Srbije i našeg odnosa i našeg, opet, nedefinirane, recimo, politike i prema Srbiji. Koji ide toplije, jer kako, pa onda... Ne, ali imate, dakle, puštanje Vučićeve stranke u Europsku pučku stranku bez da hrvatska strana pisne išta o tome. Ja mislim da je to, recimo, bio trenutak kad je HDZ-ovi predstavnici u Europskoj pučkoj stranci trebali jasno artikulirati naše stajalište i naše dvojbe. Jer ja mislim da je jako dvojbeno bilo pustiti Vučićevu stranku
u Europsku pučku stranku, budući da svi znamo ili jedan dio ljudi zna da je primjerice ratni zločinac Veselin Šljivančanin, koji je osuđen u Hagu zbog zvjerstava u Vukovaru, pripremao neke skupove Vučićeve i u njegovoj predsjedničkoj kampanji dolazimo na skupove. Dakle, takva stranka nije zrela za to elitno društvo Europske pučke stranke, gdje sjede najodgovorniji ljudi za sudbinu Europske unije. Vladavina prava je jedan od temelja Europske unije. Vučić kao predsjednik Srbije i Vučićeva stranka nikad nisu priznali odluke Međunarodnog kaznenog suda, odnosno međunarodnih sudova, pa onda i u slučaju pravomoćnih presuda za Vukovar, ali pravomoćnih presuda za Srebrenicu, na kraju pravomoćnih presuda našim generalima Gotovinu i Markaču, gdje je jasno rečeno tko je bio agresor, da je to bila Srbija, oni to ne priznaju. Vučić to ne priznaje. I to je bio trenutak kad je sve to, naravno uz puno više argumenata i svih drugih elemenata, trebalo staviti na stole Europske pučke stranke i reći ne. Mi na to ne pristajemo. Neka još malo čeka i neka radi na sebi. Dakle, Vučić mora kao predsjednik države izaći pred javnost i ako želi, već je bio u Hrvatskoj, bio u Dubrovniku. Prije dolaska u Dubrovnik on je morao se ispričati, mora ovo najvažnije priznati presude. Ne, on u svakoj prilici ponavlja, iako je to presuda generalima hrvatskim jasno rekla da nije bilo tako, on opet vraća na Oluju i govori da je to bilo organizirano protjerivanje Srba i tako dalje. Dakle, a presuda je rekla nešto drugo. Da. Dakle, ti ako želiš za stol europskih država i naroda, a da ne kažem, onda moraš priznati ono što se minimum mora priznati, a da ne kažem da je, mislim, šutke Hrvatska pristala da im se otvori poglavlje 23. A poglavlje 23 obuhvaća i suradnju sa Međunarodnim kaznenim sudom. Sjetite se koliko smo mi imali problema oko samo topničkih dnevnika kojima su htjeli teretiti. Dobro, tu dolazimo onda, vraćamo se nazad na ono što ste rekli na početku kad smo krenuli pričati o vanjskoj politici. Govorimo o nedefiniranoj politici, o politici koja ide od katkada od nemila do nedraga. Jel? Nećemo reći da je ovo sudar Titana, ali imamo u svakom slučaju sudar dvije ličnosti koje ne žele popustiti tko je glavni u tome, ne žele surađivati očito, barem prema onome što je vidljivo, naravno, prema vama. Ne znam ja kako oni, dakle ja sam imala priliku surađivati 6 mjeseci, znači sukreirati vanjsku politiku, sukreirati sa predsjednikom Mesićem. I onda 2 godine sa predsjednikom Josipovićem. I jedan i drugi su zapravo bili predsjednici države koji su dolazili s ljevice. Ja sam bila predsjednica Demokršćanske stranke, dakle bila sam zapravo narodnjačke, to je poslije se počelo govoriti da je HDZ demokršćanska, HDZ je zapravo narodnjačka stranka, tako je zamislio predsjednik Tuđman i tako je za mene. I mi smo sa Mesićem kratkom nisam imala nikakvih problema, sa Josipovićem da, dakle mi smo dolazili vrlo često u neke veće ili manje sukobe, međutim oko važnih pitanja, dakle mi smo se uspjeli usuglasiti, recimo oko Bosne i Hercegovine, mi smo u 2 navrata zajednički izdali priopćenje, pisali pisma i tako dalje. Sad mi se nekako čini, a danas imamo situaciju da imamo i predsjednicu države i predsjednika vlade koji praktički dolaze iz iste stranke, ali da nekako kao da katkada teže to je možda taj neki sindrom, pa slično smo imali i sa Zoranom Milanovićem i Ivom Josipovićem. Da, na kraju su se povlačile paralela da je Ivo Josipović kao predsjednik države bolje funkcionirao sa vama kao tadašnjom predsjednicom vlade nego poslije sa Zoranom Milanovićem. Jedno je netko rekao da je uspoređujući to razdoblje Milanovićevo i moje sa Ivom Josipovićem, rekao da smo se Josipović i ja zapravo svađali gospodski, a onda je da je to prešlo u neku novu dimenziju s Milanovićem. Ali gledajte, mislim, ljudi koji su odgovorni za državu, a u ovom trenutku su to najistaknutiji odgovorni za državu, Kolinda Grabar-Kitarović, koja i državu i predstavlja, i Andrej Plenković,
oko tih važnih pitanja. Ja ne znam, ja ne bih htjela ništa krivo reći, griješiti dušu. Možda oni se redovito sastaju i razglabaju na ovaj način sve probleme, što ćemo, kako ćemo. Možda da, možda to malo drugačije mi vidimo u javnosti. Ja bih se tu ogradila, izdržala, ne bih nikako htjela reći nešto što je potpuno krivo, jer kao što vidite, onda oni uvijek u javnosti na kraju govore da je sve jako dobro i da je sve idealno, ali onda treba napraviti bolje i strukturirati neki zajednički plan oko onoga što zajedno zapravo imaju ovlasti i što su kreiraju. Mislim da se recimo dobro slažu oko nabave zrakoplova, eskadrila i tako dalje, da tu to je kao što ste rekli, vi i gospodin Josipović oko važnih tema ste uspjeli, pa tako i oni isto. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama. Hvala. Poštovani gledatelji, bilo je ovo sve za večeras. Pratite nas naravno sljedećih četvrtka u 20 sati i 5 minuta. Ostanite uz program Reže TV.